nekoliko dana mi smo napokon dobili taj prijedlog uredbe o koeficijentima i vjerujte, iskoristili smo ove dane da to analiziramo. I moram priznati da sa svakim danom, ne samo da smo mi uočavali sve više i više nedostataka u ovoj uredbi, nego su nas iz terena naprosto obasipali, što mailovima, što pozivima, što komentarima na objave, gdje su konkretno ljudi koji rade u školama iskazivali svoje ogorčenje onim što je Vlada Republike Hrvatske namijenila radnicima u osnovnim i srednjim školama. Ja ću ovdje samo kratko, dakle, reci da gotovo da i nema skupine radnika u školama koji imaju razloga biti zadovoljni. Gotovo se čovjek pita kako je moguće uopće napraviti to, a da zapravo izazoveš nezadovoljstvo gotovo svih. Dakle, od spremačica, preko domara, kuharica, spominjem ove tri skupine radnika, jer upravo na ove tri skupine vidi se da je Vlada Republike Hrvatske pala na onom svom prvom obećanju. A to prvo obećanje koje su papagajski ponavljali od ljeta naš premijer i njegovi ministri, to je da će jednak rad biti jednako plaćen. Dakle, iz slučaja, dakle, ovih triju skupina radnika, jasno je da mi imamo zaposlenike prvog reda i zaposlenike drugog reda. Pogađate, ovi drugorazredni su oni koji rade u školama. Jer svi koeficijenti, dakle, njihovi, kada govorimo, dakle, o ovom nenastavnom osoblju, su niži od koeficijenata u nekim drugim javnim službama. To mi nismo očekivali, to se nije najavljivalo i s pravom su ti radnici ogorčeni. Ako idemo dalje, dolazimo, dakle, do ovog administrativnog i tehničkog osoblja, gdje imate, dakle, tajnike i računovođe. Jasno je da računovođe sa srednjom stručnom spremom nisu izjednačene, dakle, sa radnicima koji imaju višu i visoku stručnu spremu, unatoč tomu što su, recimo, radnici sa višom i visokom stručnom spremom izjednačeni. To naravno pokazuje da je intencija ove uredbe to da se zapravo stručna sprema zapravo ne valorizira, nego da se zapravo valorizira nešto drugo. To također nikako se nije smjelo dogoditi.